Dragi rođeni, nastavljamo seriju razgovora sa našim zvijezdama. Prije skoro 4 decenije, Mlinarić je bio ikona Dinama i jugofudbala. Igrao je dobro i postigao pogodak Veležu u finalu Kupa maršala Tita. Gol koji je naše pretke malo nasekirao, ali koji nije pokvario naš trijumf na Dinamo. Mlinarić, 37 godina poslije, zvijezda Veleža. Jedan od naših najboljih igrača ove sezone, novi ljubimac navijača, danas je sa nama. Mihajl, dobrodošao. Hvala lijepo, bolje vas našao. Kako ocjenjuješ jesenji dio sezone? Pa, kad sagledamo ovaj prvi dio sezone, s obzirom na pripreme, s obzirom na novu ekipu koja je velik broj igrača nova u ovom klubu, mislim da je ocjena i više nego prolazna i dobra i mislim da smo ispunili sva očekivanja koja su bila za početak stavljena pred nas. Bodovno, igrom i kvalitetom sigurno smo se pokazali da smo ugodno iznenađenje za početak ove prvi dio ove sezone i siguran sam da će se tako nastaviti i da će rezultati pričati sami o sebi na kraju. Kako se osjećaš, Mostar? Moram priznati da ljudi u klubu, suigrači, stručni štab i svi omogućili su mi da se osjećam kao kod kuće. Stvarno, kad god mi je nešto trebalo, kad god sam imao neki problem oko smještaja, hrane, uvijek bi mi uskočili u pomoć i stvarno mislim da mi je ovo jedno od najdražih iskustava kad bi bio dalje od kuće, ovdje mi je stvarno za sada najljepše. Igranje u Veležu je privilegija i dobra prilika za mlade igrače. Koju utakmicu izdvajaš od kako si član Veleža? Pa ne znam, mogu reći da sam s obzirom na ovo vrijeme, 5 mjeseci kratko ovdje, ali da je bilo već nekoliko utakmica koje bi se trebale spomenuti. Ne znam, meni je za sada ono u srcu najviše ostala ona pobjeda protiv Zrinskog 3-0, jer to tu utakmicu, puno toga je bilo u igri, puno toga je bilo na stolu, bile puno emocija, puno ljudi je očekivalo puno velike stvari od nas i na svu sreću mi smo to uspjeli opravdati, dali smo sve od sebe i došli smo do jedne jako bitne pobjede, ne samo bodovno, nego i našim navijačima jako bitna i svima nama. Kako su očekivanja u nastavku sezone? Pa očekivanja su više nego dobra. Vjerujem da ćemo iz dana u dan biti sve bolji i bolji, da ćemo nadograditi igru. Pred nama su sad prve pripreme od kako je trener ovdje. Sigurno ćemo se još više podići, skupiti redove, sigurno će doći neko od novih pojačanja, bit ćemo još i bolji i vjerujem da ćemo napasti top 3 pozicije i da nas očekuje vrlo ugodan proljetni dio sezone. Zamolit ću te da napraviš paralelu između klubskog fudbala u Hrvatskoj i Bosni i Hercegovini. Je li velika razlika u kvalitetu i koje klubove u BH prvenstvu osim Veleža izdvajaš? Pa mogu reći da je teško napraviti jednu usporedbu zato što kvalitetom jednostavno moramo priznati da su malo ekipe kvalitetnije, igra se malo europski nogomet, više se tu na tempu, tempo je jači, igrači su spremni i brži, ali što se tiče sveukupnog dojma moram priznati da sam ugodno iznenađen ambijentom i utakmicama, organizacijom utakmice, navijačima, kako se odnosi prema igračima. Ovdje se stvarno mogu reći da se osjećam više igrač i zvijezda nego u Hrvatskoj. Ovdje ljudi stvarno žive u nogometu i ovdje im je to prioritet. U Hrvatskoj bi mogao reći da još nije došla na tu razinu s navijačima. Pa eto, ove godine u Premier ligi izbojio bi trenutno na tablici top 4 kluba. Mislim da su, kako i stoje na tablici, tako bi se izdvojio ta 4 kluba najkvalitetniji. Uložili su vjerojatno i najviše novaca u te ekipe, sigurno su doveli kvalitetne trenere i igrače i sigurno su na tim pozicijama, nije slučajno i vjerujem da će se ta 4 kluba boriti za sam vrh i nadam se da ćemo mi u toj borbi uspjeti dohvatiti najviše mjesto. Mihajl, hvala na izdvojenom vremenu i na ovom ugodnom razgovoru. Hvala vam, bilo mi je drago. A vama, dragi naši rođeni, hvala što ste pratili još jedno izdanje Velež TV intervju. Do narednog puta, sve vas srdačno pozdravljamo, te kao i uvijek. Mostar u srcu, Velež do groba.